Aktualna društvena situacija često pred nas stavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Od srca vas sve pozdravljam, dragi naši, vrijeme je za još jedno izdanje emisije Kome da idemo u kojoj aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Dobro nam došli. Treća nedjelje kroz godinu s vama je opet ekipa Ureda za pastoral u medijima Varaždinske biskupije. Anita Trešćec, glavna i odgovorna urednica, Siniša Conar emisiju tehnički uređuje. Moje ime je Iva Kuzmić, za vas pripremam i vodim emisiju. Evanđelje nas danas vodi s Isusom u Kafarnaum, a s našim stručnim suradnikom u emisiji, velečasnim Leonardom Šardijem, promišljat ćemo o Božjem vremenu, Božoj pedagogiji i našoj nestrpljivosti ili strpljivosti. Tražimo odgovor na pitanje liječi li i ozdravlja, oslobađa li, djeluje li Isus i danas kao i tada prije više od 2000 godina kad je hodao zemljom. Najprije malo glazbe pa nam kolega Branimir čita evanđelje. Ostanite s nama. Spasitelju Kristu Isusu, za ljubav najveću s križa rođenu. Nova duša pjeva pjesmu zahvalnu. Tebi hvala tješitelju duše presveti, Božja ruko ti darivatelju Božje milosti. Za 2000 godina ljubavi, sretna duša vječnu hvalu pjevati. Da idemo. Iz Evanđelja po Mateju. Kad je Isus čuo da je Ivan predan, povuče se u Galileju. Ostavi Nazaret te ode i nastani se u Kafarnaumu, uz more, na području Zebulunovu i Naftalijevu, da se ispuni što je rečeno po proroku Izaiji. Zemlja Zebulunova i zemlja Naftalijeva
put uz more, s one strane Jordana, Galileja poganska, narod što je sjedio u tmini, svjetlost vidje veliku, onima što mrkli kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Od tada je Isus počeo propovijedati, obratite se jer približilo se kraljevstvo nebesko. Prolazeći uz Galilejsko more ugleda dva brata, Šimuna zvanog Petar i brata mu Andriju, gdje bacaju mrežu u more, bijahu ribari, i kaže im, hajdete za mnom, učinit ću vas ribarima ljudi. Oni brzo ostave mreže i pođu za njim. Pošavši odande ugleda druga dva brata, Jakova Zebedejeva i brata mu Ivana, u lađi su sa Zebedejem, ocem svojim, krpali mreže. Pozva i njih. Oni brzo ostave lađu i oca te pođu za njim. I obilazio je Isus svom Galilejom naučavajući po njihovim sinagogama, propovjedajući evanđelja o kraljevstvu i liječeći svaku bolest i svaku nemoć u narodu. I glase o njemu pronese svom Sirijom i donosili su mu sve koji bolovahu od najrazličitijih bolesti i patnja. Opsjednute, mjesečare, uzete i on ih ozdravljaše. Za njim je pohrlio silan svijet iz Galileje, Dekapola, Jeruzalema, Judeje i Transjordanije. Kome da idemo? Aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Pozdravljam sve vas koji ste nam se tek sad pridružili, kao i naš današnji stručni suradnik u emisiji, velečasni Leonardo Šardi. Hvaljen Isus i Marija, velečasni Šardi. Uvijek je hvaljen. Narod što je sjedio u tmini, svjetlost vidje veliku. Onima što mrkli kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Velečasni Šardi, protumačite nam što ovo znači i o čemu evanđelist govori. Dva puta ćemo u današnjim čitanjima čuti ove riječi. Izgovara ih i sam Isus, koji se referira na proroka Izaiju, koji djeluje 7 stoljeća prije njegova dolaska na svijet. Bila je to u stvari proročka riječ koju upućuje Izaija svome narodu, koji se doista nalazio u životnoj tmini. Naime, židovski narod je kroz povijest često bio progonjen u ropstvu, napadan od neprijateljskih naroda. Naravno da zbog tih okolnosti narod bježi, a proročka uloga u takvim trenucima je bodriti i tješiti narod, davati im nadu da će doći trenutak njihova sjedinjenja, trenutak svjetlosti nasuprot tame, život umjesto smrti. Sigurno da je teško u vremenima muke i strahota vjerovati u ovo riječ, no ona se obistinjuje 700 godina kasnije. Isus, prema evanđelistu Mateju, upravo na ovome području počinje svoje javno djelovanje i on u svome djelovanju ispunjava proročku riječ. Vidimo jednu igru svjetla i tame, koja je karakteristična više za evanđelistu Ivana, koji ovaj govor može nadopuniti riječima svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet. Pa u Isusu Kristu ispunja se i dopunja cijelo starozavjetno proroštvo. I zato Matej, koji je Židov, želi upravo naglasiti tu poveznicu. Pa ćemo tako i često kroz ovu liturgijsku godinu imati mnoštvo takvih poveznica iz Starog Zavjeta koji će potvrđivati da je Isus taj obećani spasitelj o kojemu su davno prije njega govorili proroci. Čitamo također u Evanđelju, otada je Isus počeo propovijedati, obratite se jer približilo se kraljevstvo nebesko. To je bilo prije više od 2000 godina, pa velečasni Šardi, što nas to uči o kraljevstvu nebeskom, o Božjem vremenu, njegovoj pedagogiji, pa i našoj strpljivosti, odnosno nestrpljivosti? Kao što smo malo prije rekli, izraelski narod trebao je dugo čekati na ispunjenje proroštava. Nisu svi bili u tome ustrajni, nastajale su pobune, u vrijeme obilja i blagodati vrlo brzo se narod okretao protiv Boga. Zbog nevolja i dugog iščekivanja obećanja, vjera može i očvrsnuti, ali može se čovjek zbog nje i udaljiti od Boga. Možemo reći da je to jednako i našem vremenu i kroz ova 2000 ljeća. Imamo osobe koje su bile ustrajne u vjeri, osobe koje se odmiču od vjere, imamo protivnike vjere, ali i one koji ponovno užižu žar. No u vremenu smo današnjem kad sve nekako treba biti kratko, odmah razriješeno, usluženo i posluženo. I onda nemamo vremena za refleksiju, promišljanje o sebi,
nemamo vremena za odnos s Bogom. A upravo u tome jest problem. Nedostatak vremena za Boga krade nam i vrijeme u našoj svakodnevici. Bilo je zanimljivo čuti svjedočanstva kad se nije moglo slaviti Euharistiju s narodom, pa su mnogi rekli, kad smo išli na misu u crkvu, sve smo stigli učiniti na vrijeme. Kad nismo mogli ići, uvijek je nešto kasnilo. Pa nekako Bog iz ovih pojmova koji su ispomenuti, samo traži da mi upravo u svojoj svakodnevici, da mu damo svoje povjerenje i svoje vrijeme, da s njim živimo svakodnevicu, da vjerujemo kako će on ponovno doći među nas i da živimo za konačni cilj, a to je Kraljevstvo nebesko. A poziv na obraćenje je uvijek stalan. Uvijek možemo rasti da postanemo bliži onome koji nas odgaja za vječno svojim primjerom i u nevoljama biti ustrajan i vjerovati, pa makar čekali i 700 godina. Isusu su tada donosili sve koji bolovahu od najrazličitijih bolesti i patnja. Velečasni Šardi, liječi li i ozdravlja, oslobađa li, djeluje li Isus i danas kao i onda kad je hodao zemljom? Evo, neka to bude neka zaključna vaša poruka. Isus je mogao hodajući zemljom učiniiti i mnoga ozdravljenja svojom božanskom snagom, budući da je bio pravi Bog i pravi čovjek. I upravo ozdravljenja koja čini, također su nastavak ispunjenja starozavjetnih proroštava. Na jednaki način, Gospodin i danas može djelovati. Iako bismo mi svi da nam se i danas događaju jednaka intenzivna čudesa ozdravljenja kao u Gospodinovo doba, trebamo i na ispravan način zauzeti stav prema današnjim bolestima i patnjama. Nije nužno svako fizičko ozdravljenje odmah i ozdravljenje cjelovitog čovjeka. U svojem radu često vidim daleko zdravije i cjelovitije ljude koji nose određene bolesti i patnje nego li one koji su lišeni životnih križeva. Razlika je u tome tko s Gospodinom hodi kroz svakodnevicu, a tko bez njega. Gospodin ozdravlja, oslobađa i djeluje tamo gdje ga mi pustimo u svoje živote. Zato idimo k Isusu, odnosno donosimo k Isusu one koji ne mogu sami, koji trebaju našu pomoć, pratnju ili molitvenu podršku. I uvijek pristupajmo s vjerom. Gospodin, tamo gdje se vjeruje, čini najčudesnije stvari. Hvala vam od srca, velečasni Šardi. Hvala vama. Kako ste rekli, i hodimo s Gospodinom, svakako Isus je jedini put, pa je istina, pjeva nam o tome i Božja pobjeda. Kao da čujem tvoj glas, tako nježan milosrdan, moje ime doziva. Progovara, ja sam put istina, slijedi me, ja život darujem i čuvam te kada slome te, samo zovi me. Podsjećam još jednom na današnju misao velečasnog Šardija i želim nam svima da je se često sjetimo u tjednu pred nama, da nam bude pravo ohrabrenje. Gospodin ozdravlja, oslobađa i djeluje tamo gdje ga mi pustimo u svoje živote i on djeluje na najčudesnije načine. Do iduće emisije za tjedan dana, lijepi pozdrav i do slušanja. Tvoje ime doziva i tiho progovara. Ja sam put istina, slijedi.
Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.